odnosu i gdje je pod represijom straha, lako je s ljudima manipulirati. Lako je ljude ucjenjivati i jednostavno im ubacivati u podsvijest razne vrste marketinških impulsa i marketinških manipulacija. Prema tome, čak i strukture vlasti osjetile su vibracije novog doba. Struktura novog doba je potpuno drugačija od strukture 20. stoljeća, pa čak i od strukture početka 21. stoljeća. To je struktura u kojoj jednostavno represija više ne može funkcionirati na onaj način kad ljudi nisu bili informirani, kad nisu imali probuđenu energiju i probuđenu svijest, kritičku svijest. A kritička svijest se ne može probuditi ako ljudi nisu informirani, ako nemaju slobodan pristup informacijama, ako nemaju određeni fond znanja, ako nemaju mogućnost da se organiziraju, da se povežu, da slijede inicijative koje se spontano ili organizirano stvaraju itd. Da bi se to spriječilo, strukture vlasti, strukture manipulacije su reagirale i pokušale su određenim mehanizmima kontrolirati nove energije koje se pojavljuju. Međutim, taj pokušaj nije uspio. Nije uspio zato što i ne može uspjeti, jer ovo što se sad događa u svijetu i što će se tek događati u svijetu, to nije samo slučajnost. To nije samo da se ljudi organiziraju zato jer se slučajno nešto dogodilo. Ne. To su kozmički uplivi koji djeluju na svijest masa, na svijest ljudi i takvih će inicijativa biti sve više i više. S tim će morati svi računati, pa tako i vlast, tako i političke strukture, tako i elite vlasti, elite moći itd. Morat će računati s tim da više neće moći manipulirati ljudima kao da su kokoši u kokošincu i raditi ono što hoće ili ono što je George Orwell napisao na životinskoj farmi. Da će jedni biti jednaki od drugih itd. Nego će morati doći do jedne pravednije distribucije i dobara i znanja i resursa i dostupnosti svim oblicima opće dobra. Doći će do zapravo do kraha na neki način, do propasti stare strukture. Ostao sam bez riječi. Ipak u vašoj knjizi vi spominjete 2012. kao mogućnost u stvari promjena iz temelja. Ovo što ste do sada rekli je vrlo fascinantno, jedan fascinantan govor. Što vi smatrate, šta će se desiti nakon toga kad se dese promjene? U kojem smjeru bi te promjene mogle ići i šta će one novo donesti? Mislim, po time prije svega, da li to donosi neku promjenu u svijesti samog čovjeka? Jer kao što je poznato, bez promjene svijesti pojedinca, ni opća svijest grupe kao takve neće moći iznjedriti ništa dobro i imam dojem da ćemo se ponovo naći u sličnoj situaciji. Znači, dok se ne stvori jedna kritična masa osviještenih pojedinaca, ne može doći do temeljne promjene u društvu, za koju mislim da je ipak najnužnija i najpotrebnija današnjem čovjeku, jer ono što svjedočimo je u stvari upravo taj raskorak između mogućnosti i stvarnosti. Normalan čovjek se pita zašto, kad imamo mogućnosti takve kakve imamo, zašto tolika nepravda, zašto uvijek to neko stezanje kaiša, zašto uvijek ta neka lažna skromnost kod mase, a jedna razmetljivost kod te uske elite. I htio bi da nam možda pobliže pojasnite koji su to mehanizmi koji vladaju momentalno i koji će eventualno biti u promjeni u nekoj, da kažemo, doglednoj budućnosti, pošto se nalazimo upravo na samoj prekretnici. Da li će ta astrološka konstelacija omogućiti tu neku energetski protok koji će omogućiti, odnosno inicirati promjenu u društvu? Da li biste mogli nešto više o tom aspektu te nove konstelacije koja se upravo samo što se nije desila? Naravno. Mi smo u stvari sada na pragu revolucionarnih promjena.
mi smo zapravo, ovo što se sad događa, to je otvaranje portala. Otvaranje vrata. Gotovo bi se moglo reći po riječima George Lucasa ili autora famoznih Star Wars, mi smo na pragu novih dimenzija. Jer mi nismo sami u ovom svemiru. Mi moramo uzeti u obzir da, ono što se zove kozmizam. A to je povezano i sa ovim astrološkim uplivima, jer to pokazuje da zapravo iz kozmosa dolazi input, iz kozmosa dolazi impuls koji će inicirati promjene na našoj planeti. Šta to znači? To znači da mi nismo sami u ovom svemiru, pod broj 1, da su vanzemaljske kulture i civilizacije bile na ovoj planeti po svim izvorima, po mnogim izvorima informacija, a to će upravo biti da jesu i sada, vjerojatno će se uskoro ili u vremenima koja su blizu pokazati na mnogo jači način, na mnogo otvoreniji, na mnogo direktniji način njihovo prisustvo. S tim se mora ozbiljno računati. Šta to znači konkretno za život i za civilizaciju, ljudsku civilizaciju na ovoj planeti? To je radikalni pomak u svijesti. To je pomak od egoizma, pomak od egocentrizma, jer čovjek je do sada kroz povijest uvijek bio fokusiran na ego. Šta znači egoizam? Šta znači ego? Ego je jedna reducirana svijest. U odnosu na svijest našeg punog bića, pravog bića ili jastva ili sopstva, ego je jedan samo sitni dio te svijesti. To je fragment, to je jedna ograničena svijest. Iz toga nam dolazi termin sebičnost, termin egoizam, termin samoljublje, termin narcisoidnost. Znači čovjek ima jednu ograničenu svijest. Njegova svijest je samoljubiva. To znači da čovjek u prvom redu radi za svoju vlastitu dobrobit, a nije toliko osvijestio druge, nije toliko osvijestio bližnje, nije toliko osvijestio zajednicu kao cjelinu. I upravo zbog toga dolazi do otuđenja novca, sredstava, prisvajanja, ono što je i Marx govorio, viška vrijednosti i tako dalje, do otuđenja, do otuđene moći i do represije. Ono što se treba dogoditi u budućnosti, to je javljanje nove svijesti. Sa javljanjem nove svijesti koja se javlja već posuda u svijetu, pogotovo kod mlađih generacija, koje već imaju ugrađeno neke nove standarde, neke nove pristupe i neke nove moduse i modele, moduse vivendi ili oblike življenja, načina življenja, koji uopće nisu bili prisutni kod starijih naraštaja i generacija, oni to već imaju spontano. Tu je ta i takozvana indigo generacija, indigo djeca itd. To su već naraštaji koji su prirodno ima jednu proširenu svijest. I njima ove ideje, koje mnogima možda, koji gledaju ovu emisiju, mogu zvučati kao nešto što se čuje po prvi puta i neobično, pa i čudno. Za mlađe naraštaje, za mnoge u mlađim naraštajima, to je nešto normalno. To je nešto normalno da se šera, da se dijeli, da se surađuje, da su ljudi otvoreni jedni prema drugima, da su open-minded, da su iskreni, da su spremni za suradnje, za kooperativnost, za razne nove inicijative, da nemaju nikakve mentalne barijere koje ih egoistički vežu samo za vlastiti novčanik, za vlastiti uski interes, za neku sebičnost, jer dok su ljudi u egoizmu, oni su ujedno i u strahu. A to je ono što sam prije rekao. Ljudi koji su u strahu, oni jednostavno s njima je lako manipulirati. Ne samo to, oni su otvoreni ka negativnim energijama i ka inferiornom psihizmu, svih vrsta. Prema tome i otvoreni su i prema stresu itd. A to onda onemogućava i ekonomiju u svijetu. Zašto je došlo do krize 2010. ekonomije? Pa zato što je ekonomija liberalnog kapitalizma prestala se bazirati na proizvodnji. Ekonomija koja se više na produkciji ne bazira, koja nije produktivna, prebacuje se u sferu financijskih transakcija, odnosno u sferu financijskih ili monetarnih špekulacija. Šta to znači? Mi dolazimo do termina monetarizam. Termin monetarizam je onaj koji zapravo pokazuje koje je današnje suvremeno društvo. To nije kapitalizam. Kapitalizam je mrtav. Mi kapitalizam 19. i 20. stoljeća više ne postoji. Postoji monetarizam, znači nije više temelj kapital kao neko dobro koje nije samo novčano. Danas je temelj svijeta novac sa dolarskom novčanicom i masonskim simbolima na njoj.
sa piramidom i okom u trokutu. Prema tome, novac koji stvara se iz ničega, koji se štampa, koji štampaju čak neke agencije koje nisu ni banke i tako dalje, novac je...